Zdravstveni djelatnici učestalo upozoravaju da je redovno i pravilno pranje ruku jedan od najučinkovitijih načina sprječavanja širenja zaraznih bolesti. Međutim, povećana upotreba sapuna i dezinfekcijskih sredstava čine kožu osjetljivijom nego inače. Sapun i voda uklanjaju nečistoću, ali također uklanjaju i zaštitni sloj na našoj koži. Ruke postaju grube i suhe, a na njima mogu nastati i sitne pukotine i ranice. Idealne kreme za svakodnevnu njegu su kreme onih tekstura koje se lako nanose i brzo upijaju, te pospješuju prirodni proces regeneracije kože. Nakon svakog pranja ruku, na posušenu kožu nanesite hidratantnu kremu u ravnomjernom sloju po cijeloj površini ruku. Dodatan trik je da vrijeme dok spavate iskoristite kao vrijeme za obnovu kože. Obilno nanesite kremu za ruke i stavite ih u pamučne rukavice kako bi se krema još bolje upila.